braći i sestre, koji ste danas došli na ovo časno mjesto dolaska Franjevaca u Hercegovinu, gdje su se, ako usporedimo njihov poduhva dolaska s pisanjem knjige, predgovor napisali u Kreševu, i došli ovdje 1844. na ovo hercegovačko sunce i počeli pisati poglavlja svoga boravka u Hercegovini. To je nova knjiga Hercegovine, sasvim jedno novo razdoblje koje započinje s dolaskom, s trajnim boravkom fratara u Hercegovini. Isto kao što su i djed i baka u kući, otac i majka, ako su trajno prisutni, domaćinstvo napreduje, tako i sa trajnim dolaskom i nastanjivanjem fratara u Hercegovini započeo je i razvoj i prosperitet Hercegovine, duhovni i gospodarski, obrazovni, kulturni i u svakome smislu. Zato iskreno vam hvala što se s nama sjećate ovoga časnog događaja i što svi zajedno želimo dobro našoj Hercegovini. U ove dvije kuće, ova dva zdanja, dogodilo se puno toga povijesno tako značajnog za naš život i našu prisutnost ovdje. Nakon što su Turci razrušili zadnje franjevačke samostane u Hercegovini, Hercegovina ostaje bez svoje slobode, bez svojih jedinih pastira fratara. Stoljećima su fratri krišom dolazili u ovu jadnu i ispaćenu zemlju, te po grobljima, zabitima i proplancima ove zemlje dijelili duhovnu utjehu preostalom porobljenom puku. Tek su na ponekom mjestu imali svoje stalno stanje. Jedno od takvih postade i Čerigaj. Prije Čerigaja fratri su bili u Pribinovićima, Dobrkovićima, a onda je fra Jako Kraljević sagradio ovu stariju fratarsku kuću. A upravo tu, u ovoj staroj fratarskoj kući, fratar je stalno sanjao kako se vratiti u Hercegovinu, kako u Hercegovini konačno sagraditi neki samostan i crkvu. I onda su se snovi počeli ostvarivati. Fratri su mudro iskoristili sve političke i crkvene poteškoće i nedaće, te između najrazličitijih pogibeli i opasnosti baš ovdje na Čerigaju smislili svoj konačni povratak u Hercegovinu. Iz samostana je Kreševo do Hercegovine trebalo putovati puna tri dana. Na tome su putu vrebale različite opasnosti i često je na tim putovanjima fratri umirali od najrazličitijih nedaća. Ovdje u ovoj staroj kući svraćali su tih prvih desetljeća 19. stoljeća najveći crkveni dostojanstvenici, izaslanici papa, biskupi austrijski i meltački poslanici, a sve s jednom zadaćom kako omogućiti fratrima ponovni povratak u Hercegovinu. U toj su kući s fra Nikolom Kordićem noćevali različiti evropski izaslanici, kako politički, tako i crkveni. Ovdje, baš na ovome mjestu, u ovoj kući, pisao je svoje pisma, svoje poslanice fra Rafo Barišić, i to su fratri prvo stigli kad su s dopuštenjem papinim imali papir za gradnju samostana i crkve u Hercegovini. Ovdje je Franđeo Kraljević fratrima preveo sadržaj fermana kojim se dopušta gradnja samostana i crkve na Širokom Brijegu. Pred sami dolazak fratara iz Kreševa, fra Nikola Kordić poče graditi ovdje novu kuću. Trebalo je novoga prostora, novoga zdanja za prvi uzgojni zavod i novicijat.
Unije je uvijek bilo po desetak dječaka iz cijele Hercegovine koji su naumili biti fratrima. U ovoj su kući ta djeca i fratri živjeli skromno, rekao bih sirotno, baš kao i njihov narod. Upravo s ovoga proplanka Čerigajskoga fratri su gledali po širokobriješkoj prodolini i tražili mjesto pogodno za gradnju samostana. Za kojim je u toj prodolini zapao prostrani brijeg, te su ga za 145 zlatnih dukata kupili. Bijaše to široki brijeg, koljevku naše provincije iznjedri Čerigaj. U stotoj objetnici odcijepljenja od matične provincije Bosne Srebrene, u službi provincijala pokojni fra Leo Petrović, ovdje je na ovom mjestu 16. svibnja 1944. imao sjednicu uprave provincije. S provincijalom su tu i vijećnicima uprave bili i časni starci naše zajednice i sjećali se početaka i teških trenutaka iz života ove zajednice. Tom je prigodom za povijest ove zajednice fra Leo ostavio zapisano: Čerigaj, ta naša porcijunkula, ta naša kolijevka, treba biti onim mjestom koje će nas uvijek podsjećati na naše početke. Ni godinu dana poslije toga provincijala su fra Leona partizani ubili i bacili u Neretvu, kao i još 65 naše subraće hercegovačkih franjevaca. Čeriga je sa svog uzvišenja gledao kako u ratnom skloništu na brijegu u ognju mržnje na sve Božije crkveno, fratarsko i hrvatsko gore njegova djeca, njegovih fratri. Ove su kuće plakale i tužile s ucijenjenim pukom, ali su se u tim najtežim trenucima uzdali u dragoga Boga, uzdali u Božije proviđenje, uzdali u zagovor i zaštitu, u okrilje blažene djevice na nebo uznesene. I rasli su, braće i sestre, iz pepela i krvi. Rasli su i uvijek sa sklopljenim rukama molili za svoju pobijenu djecu, za svoje umorene fratre. I čim se pružila prigoda, prvi je uzgojni zavod, prvo sjelo Širokobriješke gimnazije i Hercegovačkog novicijata, ova nova kuća kako je obnovljena i posvećena spomenu kojega danas slavimo, a to je 12. apostola. Bijaše to godine 1984. o 140. obljetnici odcijepljenja od Bosne. I evo došlo je vrijeme da se i ova starija kuća, ta naša porcijunkula, obnovi, da joj se vrati onaj stari sjaj kojim je i svoje sirotinje i siromaštvo učinila tako moćna i velika djela. Upravo u toj 164. obljetnici ona se vraća svom prvotnom stanju, spaja se sa svojom novom kućom te postaje trgom naših želja s kojega je iznikla ova naša hercegovačka provincija. Braće i sestre, svjesni danas možemo i trebamo biti istine. Ovdje je iz ovog Čerigaja, iz ovih kuća iznikli i svi drugi naši samostani po Hercegovini, počevši od Širokoga brijega. Iz ovog su mjesta iznikle naše provincijske institucije i gimnazije na Širokom brijegu i novicijat na Humcu i bogoslovija u Mostaru. Ovo mjesto ovdje rodilo se sve one kasnije crkve i fratarske kuće koje su po župama ove Hercegovine uz mukotrpni rad, žrtve i samoprijegor izgradili hercegovački franjevci. I odlomak iz današnjega evanđelja
upravo u ovoj današnjoj prigodi vrlo je znakovit. Posebno za ovaj dan, za ovu obljetnicu koju slavimo. Isus, čuli smo, svojim apostolima obećava da će po svojoj riječi biti prisutan u srcima svih nas, svih vjernika, ukoliko je budemo obdržavali. Isus traži da njegovi sljedbenici kroz povijest čuvaju njegovu riječ, a ona se očituje u održavanju onoga što je Isus činio i govorio. Čovjek sam to ne može i zato nam obećava duha branitelja koji će nas poučavati i nadahnjivati u nasljedovanju Isusa. Duh Sveti potiče i pastire crkve i vjernike da svi zajedno čuvaju riječ Isusovu i nastoje biti jasan znak spasenja koje Bog u Kristu nudi ljudima i narodima svih vremena. Svjestan da će vjernici u nasljedovanju imati problema, nejasnoća, nemira, strahova, kriza i sumnje. Stoga Isus preko apostola svima nama daje svoj mir. Taj mir nalazimo u čitanju Božje riječi i u slavljenju nedjeljne Euharistije. Braće i sestre, vjerujem da je upravo snaga ovog Isusovog obećanja, ove njegove riječi, ona snaga koja je ovaj naš puh Hercegovine uspjela održati u zajedništvu sa svojim fratrima tokom cijele ove povijesti. Jedinstvo Božje riječi i snazi Duha Svetoga branitelja koji ih je obranio od svih neprijatelja koji imaše samo jednu nakanu. Zatrti sve ono što je bratarsko, kršćansko i hrvatsko na ovoj kršnoj grudi. Snaga pouzdanja, snaga vjere, snaga ljubavi održala ih je postojanima. Zato im danas ovdje zahvaljujemo. Danas na ovaj dan ove obljetnice od ponovnog našega dolaska u Hercegovinu osjećam veliki ponos, vjerujem, kao i sva moja subraća. Osjećam onu veliku duševnu radost i poštovanje prema i pobijenoj subraći, prema umorenom vjernom katoličkom hrvatskom puku Kršne Hercegovine. Ovdje danas slaveći ovu svetu misu, prikazujem je za sve njih. Bože koji si uvijek bio i jesi naše uzdanje, primi ih u svoju svetu vječnost. Budi im nagrada i vječni mir. A nama što danas živimo život kojega su oni prije nas živjeli, daj snage vjerno i samoprijegorno stupati njihovim stopama. Želim danas izreći iskreno i veliko divljenje i hvalu svim fratrima koji su kroz svih ovih godina s vjernim pukom čuvali ovu našu porcijunkulu. Ovdje na nadvratniku stare naše kuće, ispod kojega se ulazi do naše najstarije sačuvane crkve i najstarijega oltara, ptica se krijepi iz kaleža. Tako stoji uklesano u kamenu. Tako je bilo i kroz ovu našu povijest. Poput ptice, krijepio nas je Kristov kalež. Iz njega smo cepili svoju snagu i svoje uzdanje. I ova današnja sveta misa samo se slaže u tu svetu našu povijest. Neka sve nas, poštovana braćo i dragi vjernici, blagoslovi i čuva se mogući vječni Bog po zagovoru našega svetoga oca Franje. Amen.